Ja sam Robert Sedlar, vlasnik aviona Fokker 100 koji se trenutno nalazi na parceli u Strmcu Stubičkog kod mene. Kako je došao od ovdje? Znači, avion je bio smješten u zračnoj luci u Osijeku. Bio je penzioniran i zračna luka mislili su otvoriti restoran, ali oni su odustali od te ideje, pa sam nakon toga ja krenuo u pregovore s njima i na natječaj na javnoj nabavi otkupio ga od njih i doveo ovdje u Strmce Stubičke. Recite nam kratko kako ćete ga restaurirati i čemu će služiti? Znači, prvo kreće sastavljanje, da ga kompletiramo u jednom komadu, a nakon toga ide uređenje eksterijera ili limarije, a poslije toga ide, u stvari paralelno ćemo uređivati i interijer, znači za evente koje će imati u njemu. I kada je svečano otvorenje? Svečano otvorenje iduće godine, 8.3. na moj 51. rođendan. Ajde, što ćete.